neće pokazan interes da bude... Na Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta u Pulskoj gradskoj knjižnici i čitaonici predstavljene su knjige doktora znanosti Milana Radoševića Geneza antifašizma u Istri i doktora znanosti Renata Matića Društvo i otpor fašizmu, istarski poučak i globalni izazovi. U knjizi Geneza antifašizma u Istri znanstveno je obrađena tema početka fašističkog nasilja usmjerenog protiv radničkog te hrvatskog narodnog pokreta u Istri 1920. godine, koji je generirao i prvi antifašistički otpor. Kroz četiri poglavlja rekonstruirane su epizode Vodnjanske bitke 16. siječnja, prvomajskog krvoprolića na Pulskoj portarati, fašističkog paleža Narodnog doma u Puli 14. srpnja, napada na odvjetnike doktora Mirka Vratovića i doktora Ive Cukona 16. srpnja, te konačno Mussolinijeva posjeta Puli 21. rujna i sukoba fašista sa socijalistima. U temi kojoj se ja bavim, a to su zaista sami počeci, geneza predstavlja put, početak kako je nešto nastalo. Nisam imao naravno prilike razgovarati sa živim svjedocima, oni su već desetljećima mrtvi, ali drago mi je da sam uspio pronaći, detektirati i konzultirati doista opsežnu arhivnu dokumentaciju koja do sada nije bila istražena. Dakle, govorim o dokumentima iz Rima, iz Padove, dijelom iz Trsta, ali iz Hrvatskog državnog arhiva u Zagrebu i niz je dokumenata, ne samo oko ovih tema, nego i od drugih koji su neistražene, koji naši povjesničari, nažalost, do sada nisu bili u mogućnosti konzultirati. Zlo koje se u samim začecima manifestiralo u Istri proširilo se i zaprijetilo cijelom čovječanstvu. Dakle, počinje sa crnim uniformama, sa ricom, sa ovaj ricom i ricinusovim uljem i batinama, a završava sa holokaustom. Odnosno, završava onog trenutka kada zapravo antifašistička koalicija stane na glavu Nemani. To je 25 godina tragedije. 25 godina onoga što se moglo izbjeći da se shvati o narodu Istri. Knjige su izdane u nakladi Srednje Europe, a njihovo tiskanje financijski je potpomogao Upravni odjel za kulturu i zavičajnost Istarske županije. Ja vjerujem da su ove dvije knjige vrlo utemeljene i da ćemo večeras moći čuti upravo zašto je važno uvijek znati što želimo, uvijek se usuditi i reći, iako ponekad većina to ne prihvaća. Želim da istarski poučak toj temi, važnoj temi koju moramo živjeti, ne samo o njoj pisati i komentirati, nego i tako i živjeti i propagirati. Vjerujem da će taj istarski poučak i pulski poučak se preliti na Hrvatsku i na ostatke Hrvatske. Evo, ugodna večer svi. Predstavljanje su organizirali Istarsko povijesno društvo i Pulska gradska knjižnica i čitaonica.